statut, ali to nije sad tema. Zato se ja strašno okočena kad mi neko kaže zaštita. Ok, zaštita. Ja znam što znači dobro zaštita. Znam zato što živim tu i borim se generacijama. Sad sam ja nastavila se borim za svoju zaštitu. Vi znate sigurno čemu ja pričam. Ali, ovo tu, ako je nešto zaštićeno, ljudi moji, o čemu mi pričamo? Zato uopće ne moramo pričati dalje kad postoji ovo ali. Mislim, ne znam o čemu mi govorimo. Slušajte, prosti, mam prosti što govorim. Ali, ima jedna stvar. Ako jedan drogi jeli, zašto svi ne bi drogi? Ako jedan sod, ako jedan zaštiči vodu, ako ovo, ako ste vi došli iz Zagreba, jel, hvala vama što vi brinete za nas ođa, ali ako vi govorite, spominjete školu, ja radim u konobima, jel, i to ima krcato malih područnih škola, koje se ukidaju. Zašto? Jer ta škola, vjerujem u Italiji, jedno je u Odovači, jedno u Zagrebu, slušno, pa što ovaj mi ne deo ako cijenimo, Bože, sačuvaj, ali u kojem mi stojiću živimo. Jer, prvo vada treba vidjeti, gdje ste došli, da li primo djece, čime se ljudi bave. A ovo se sve opet vodi na vlastite interese. Tužno baš oni nemojte se ljuti, vi radite svoj posao, ali sve su interese. Sve je najveći problem, to sa obim na cestu. Jeste li vi možda, uz tužno poštovanje vas iz Zagreba, vi radite svoj posao, mora biti iz gradnje, to mora ići dalje, dobro. Ali ne možete vi preko drugoga dobiti svoj, preko mrtvog u živu. Mislim, to je katastrofa, to nije dobro. Razumijete, mislim, zato vam kažem, evo samo ovo, zato sam ja pokočena i zato sam vas molila da mi pokočete to zaštićeno područje, jer u Litije su mi posao ti silnih dobrobita, jer tako sam u stanice Lopado, da je djeljuća, vi znate bolje da vas parane za morom, ti dobrobiti što će učiniti u grodu. Samo vlastiti interesi, a u grodu nemaju više džep, pa su došli u zoru. Eto, to je to. Jer, ako mogu samo ono što sam već rekla, da to još nije službeno zaštićeno, nažalost. Mi smo nastojali, mi smo preslijedili sve peticije i oni nadležno tijelo, da to u prekom slučaju i vodovod Dubrovnik, da se proglasi zona sanitarne zaštite, a također to pokrećemo tijekom ovih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja. Ono što je ovdje zaštićeno u tom nekom smislu, recimo, to je to da je u prostornom planu uređenja grada to područje označeno kao zeleno područje. Dakle, zaštita zelena zona. Toga smo mi svjesni i zato pokrećemo tu inicijativu. A ta jedna građevinska čestica je, nažalost, u izmjenama i dopunama prostornog plana koji je donesen 2007. kao takva ugrožena. Pa dobro, ako ste vi tu, vi ste se obavješteni, pa vlada je. Hvala lijepo. Hvala lijepo.